Evo, dobro večer još jednom. Ako nam se neko pridruži sa zakašnjenjem, pustit ćemo ga. Prepričat ću mu onda na kraju šta je bilo. Hvala svima što ste se odazvali. Ovo je prvi webinar od, nadam se, serije webinara koji ćemo provoditi u sljedećoj godini. Htjeli smo malo testirati zapravo ovaj pristup i htjeli smo vama, pretpostavljam da je većina ovdje od vas u nekakvoj situaciji prezaduženosti, blokade računa, financijskih problema. Htjeli smo vam malo pružiti podršku u situaciji u kojoj se nalazite, dati nadu da se ta situacija može riješiti, ponuditi možda neka konkretna rješenja i zapravo vam naglasiti da to što se vama događa nije ništa ni čudno, ni uobičajeno, ni strašno, nego je to nešto što se inače događa u ljudima u jako velikom broju. Problematika prezaduženosti je nešto što je u cijeloj EU postalo društveni problem, a kod nas u Hrvatskoj kao i uvijek mi damo uvijek nekakav dodatni doprinos svim problemima, pa je kod nas to možda malo gore u nekim aspektima nego što je u EU. Na kraju ćemo pustiti malo vremena za pitanja. Cijeli webinar bi trebao trajati 30-40 minuta. Ne namjeravam vas predugo zlostavljati. Na početku, tko ne zna, znači ja sam direktor i suosnivač Beona. Volimo za sebe reći da smo jedino transparentno, strukturirano i učinkovito rješenje za novi financijski početak blokiranih građana i građana u financijskim poteškoćama. To si dajemo za pravo zato što se već 10 godina bavimo borbom protiv prezaduženosti. Riješili smo više od 4000 slučajeva građana koji su bili u teškoj financijskoj situaciji i vratili smo ih ponovo na tržište, otključali smo ih i financijski i u svakom drugom pogledu. Imamo zaposlenih 20 ljudi trenutno. Suvlasnik nam je jedan od 2 investicijska fonda u EU koji ulaže u projekte sa mjerljivim društvenim učinkom. Znači, taj model koji radimo je prepoznat i malo šire. Taj fond se zove Feels Good i kažem, volimo za sebe reći da smo predvodnik rješavanja društvenog problema prezaduženosti i kroz Beon i kroz našu udrugu Padobran, koja je zapravo partnerska udruga koju smo otvorili jer smo zapravo zaključili da po Beonovom modelu možda ne možemo svima pomoći, ali im je potreban savjet koji možda ne možemo naplatiti, tako da kroz udrugu radimo besplatno savjetovanje, besplatno financijsko savjetovanje ili savjetovanje u dugu, kako se to stručno naziva. Par riječi o prezaduženosti kao društvenom fenomenu. Znači, nekakvih 14% stanovništva EU je prezaduženo. To je, ako to prevedemo u egzaktne brojke, to je nekakvih 70 milijuna ljudi. Kod nas u Republici Hrvatskoj je situacija takva da je onaj dio koji se statistički prati su blokirani, ali to je vrh ledenog brijega. Znači, blokiranih je nekih 200.000, dok je prezaduženih po nekom našem iskustvu dugogodišnjem u radu s prezaduženima sigurno oko pola milijuna. Prezaduženost se mjeri na razini kućanstva, znači na razini obitelji. Ne možete vašu suprugu ili supruga izvući iz prezaduženosti i da se s tim riješi problem, znači problem se uvijek mora rješavati na razini kućanstva. Postoji neki indikatori koji vam kažu da ste u situaciji prezaduženosti. Jedan od indikatora je broj kredita, kreditnih obveza koje imate na mjesečnoj razini. Ako on pređe brojku 3, to već znači da je situacija dosta skliska. Prezaduženost se ne može riješiti novim dugom, to je nešto što
većina ljudi griješi, znači uzimate nepovoljne kratkoročne obveze da bi riješili nešto što vam je dospjelo i onda iz mjeseca u mjesec se zapravo borite, vrtite u tom krugu i situacija eskalira do toga kad krene prisilna naplata i kad se zapravo nađete u toj spirali prezaduženosti. Intervenirati možete na strani troškova ili prihoda, znači možete smanjiti troškove ili povećati prihode, to zvuči stvarno jako jednostavno, međutim nije. Kad ste strukturno prezaduženi, to znači da ste već zapravo pokušali intervenirati na strani troškova, znači smanjili ste troškove, pao vam je životni standard, međutim i dalje ste iz mjeseca u mjesec u istoj situaciji. Ovo su neke dosadne definicije koje vam neću čitati, jer je zapravo bit problema je u tome da je ova klackalica iz mjeseca u mjesec na strani obveza. Znači, ako vaše mjesečne obveze iz mjeseca u mjesec prelaze vaše redovne mjesečne prihode, to znači, to vam je slično recimo kao kod državnog proračuna. Ako je proračun u deficitu, znači da vam fali novaca i da se morate onda dodatno zadužiti da bi zapravo servisirali sve one redovne troškove koje imate. I ako se to ponavlja iz mjeseca u mjesec, vi ste zapravo prezaduženi. Postoje neki da evo šapću mi tu kao da pređem na full screen, dobro, evo probat ću preći na full screen, ali onda ne vidim šta se događa kod vas na Zoomu. Znači, ako se iz mjeseca u mjesec ta situacija ponavlja, znači da vama redovni troškovi, redovne obveze prelaze redovne prihode, nažalost to ne možete riješiti na način da se dodatno zadužite za tu razliku, jer prije ili kasnije će situacija negdje puknuti, doći će do ovrhe, doći će do prisilne naplate. Vanjski čimbenici te prezaduženosti, znate sve šta se događa. Prvo je bila kriza 2008. pa su onda bili švicarci, pa je došla korona, pa je krenuo Putin, pa je to izazvalo inflaciju. Znači uvijek su tu nekakvi vanjski čimbenici koji vam dižu troškove života i koji rade probleme na toj troškovnoj strani, ili kao kad je bila korona pandemija pa neki poslodavci nisu mogli normalno poslovati, onda to utječe i na prihodovnu stranu. Ono što su neki institucionalni čimbenici, sa tim se isto srećemo, znači dođete u banku i onda vam u banci kažu da vam je HROK neuredan. To da vam je HROK neuredan znači da imate u kreditnom registru u povijesti neurednu otplatu nekih svojih kreditnih obveza i banka vas smatra da ste vi neuredan klijent, bez obzira na to što se ta situacija dogodila zbog nekih objektivnih razloga, o kojima ćemo pričati malo kasnije. Vi imate jednostavno crveni HROK, crveni kreditni registar i banka vas smatra neurednim i lošim klijentom. Regulacija, sad imamo recimo situaciju da je HNB uveo nove kriterije, smjernice kako bi banke trebale kreditirati građane i te smjernice kažu da maksimalno 40% od vaših redovnih primanja može biti kreditna zaduženost. To nažalost mi vidimo iz dana u dan dovodi do toga da se sve veći broj građana okreće nekom sivom tržištu kreditiranja, da traži neka rješenja za svoje financijske potrebe van bankarskog sustava i to je opet problem koji na kraju dovodi do toga, do ulaska u prezaduženost i borbe sa ovrhama i prisilnom naplatom. Individualni čimbenici su visina prihoda, što znači da su ljudi sa nižim prihodima su automatski u većoj opasnosti da uđu u prezaduženost iz jednostavnog razloga što troškovi života rastu
jačim tempom nego što rastu primanja, tako da ljudima koji imaju niska primanja vrlo malo treba da ih se gurne preko ruba, dovoljno je da poskupi struja, plin ili nekakve osnovne životne potrebe. Ovo je jedna spirala iskustvena gdje smo mi u ovih 10 godina uspješno riješenih preko 4000 predmeta, ali i kontakta sa više desetaka tisuća građana zapravo zaključili da se situacija kod svih ulazak i te faze ulaska u procesu ulaska u produženost se kod svih ponavljaju. Znači vama se prvo dogodi nekakva promjena koja može biti neki privatni problem, može biti gubitak posla, može biti pad primanja i vi na taj poremećaj reagirate u prvom trenutku optimistično, mislite brzo, situacija je prolazna, brzo ćete naći rješenje, pokušavate pronaći rješenje, to rješenje je obično u krivom smjeru, znači zadužujete se kratkoročno i nepovoljno na sve načine da bi podmirili ono što vam je dospjelo, pokušavate očuvati ono što je vaša najvažnija obveza, znači nekakav kredit u banci, negdje gdje vam je nekretnina u opasnosti, zadužujete se na karticama, prestajete uredno plaćati račune i nakon nekog trenutka događa se neuspjeh, kreće prisilna naplata, znači prva od obveza vam je pala u default, prvi od vjerovnika vas je ovršio. Nakon toga, da bi olakšali sami sebi situaciju, tražite krivca, znači uvijek je to neki vanjski faktor, krivac mogu biti banke, FINA, agencije za otkup i naplatu potraživanja, to su neki redovni krivci i poslije tog traženja krivca zapravo se pomirite sa sudbinom, ulazite u nekakvu apatičnu i pesimističnu kolotečinu i vama život pod ovrhom postaje trajno stanje. Nama je u našem dosadašnjem radu najveći izazov nam je zapravo uvijek da potaknemo ljude da počnu aktivno rješavati svoje probleme, jer su već oni pomalo digli ruke od svega. Probali su sve neke opcije koje postoje na tržištu, probali su u svojoj banci, probali su u drugim bankama i onda jednostavno su se predali i često ne znaju niti koliko su dužni, niti kakva je ta struktura duga, tko su sve vjerovnici. To je sve nekakav naš posao i proces s kojim se mi bavimo, da to sve raspetljamo, a nekad nije jednostavno. Najčešći uzroci koji se događaju svima, ja to kažem da život vas ispljuska, ne možete jednostavno upravljati sa svim, situacije se događaju, znači dobijete, ostanete kratko bez posla, padnu vam primanja iz nekog razloga, privatni problemi uključuju razvode, smrti i bolesti u obitelji. To je često u kombinaciji kod nas sa kreditima u švicarcima, gdje ste imali situaciju da su vam primanja ostala ista, a obveze su vam narasle i onda u toj kombinaciji jednostavno ne možete nikako isplivati. Jamstva, više jamca ne možete pronaći, ali u 90-ima i u početku 2000-ih je bilo normalno da budete jamac kumu, prijatelju ili nekom od obitelji, a nakon prve krize 2008. velike je krenulo u smjeru da neki od korisnika nisu mogli plaćati svoje kreditne obveze i često se događa da ljudi plaćaju tuđe kredite. Propali biznisi, to mogu biti jamstva privatne osobe, vlasnika d.o.o. za nekakve obveze koje je pravna osoba uzela, ili najčešći slučaj koji se događa ako su ljudi imali obrte, to je isti OIB, vama je propao obrt, propala vam je pravna osoba i vi ste kao fizička osoba sa istim OIB-om zapravo i dalje dužni. Ali najčešće je to neka kombinacija uzroka, znači nevolja nikad ne dolazi sama, uvijek
je obično se složi nekoliko dvije ili tri situacije, pa onda taj složeni uzrok zapravo multiplicira problem. Sad, pitanje svih pitanja je zašto ne možete sami? Iz niza razloga. Znači, raspetljati cijelu situaciju nama možda nije teško, ali vama se probijati kroz cijelu tu šumu propisa, komplicirane zakonske regulative, dokumentacije u FINI, borbe sa vjerovnicima, tko je zapravo, gdje je originalni dug, sad je, ne znam, dužni ste VIP-u, a VIP radi sa 30 odvjetnika, koje je pravo stanje duga, ono što vidite u FINI nikad nije pravo stanje duga, da li je ovrha aktivna ili je neaktivna, to je nešto s čim se mi bavimo svaki dan, međutim, kad neko ko nije u temi krene raspetljavati cijelu tu situaciju, čini se, a i je vrlo komplicirano. A ono što je najvažnije je da zapravo nijedna banka vas neće kao klijenta zbog tog crvenog roka, to jest negativnog kreditnog registra, a tu mi imamo posebne ugovore, posebne uvjete sa suradnje sa nekoliko banaka na hrvatskom tržištu. Mi pazimo na naš portfelj, znači gledamo da kad mi nekoga restrukturiramo da on više ne pada u financijske probleme, da se svi krediti za restrukturiranje naših klijenata uredno otplaćuju. U nekim bankama i jamčimo za kvalitetu tog našeg portfelja, tako da ako ne možete sami, s nama možete. Šta je psihološki aspekt cijele priče? Ono što sam vam već spomenuo, zapravo da je najveći izazov kako da probudimo ljude i da ih motiviramo da krenu aktivno rješavati taj problem. Normalno je da se nakon nekog vremena predate jer ste probali sve što je u vašoj moći i mislite da nema nade. To stanje prezaduženosti nakon toga shvaćate normalnim, nepromjenjivim i trajnim, ali uz vođenje i stručnu pomoć moguće je izaći iz njega. Evo, malo šapću mi da ima još ljudi u čekaonici, pa ćemo ih pustiti. Koji su se sad pridružili, neću baš pričati od početka sve. Znači, počet ću, negdje smo na pola sad otprilike, ali bit će na kraju vremena za pitanje i odgovore, pa možete pitati ovi koji niste bili od početka. Cilj našeg restrukturiranja je da zapravo nakon cijelog procesa imate jednu podnošljivu obvezu, znači imate ratu kredita za restrukturiranje koju možete uredno podmirivati, koji ima svoj početak i kraj i dug koji više ne raste, što je najvažnije. Većina ljudi koji su u prezaduženosti, dug raste iz mjeseca u mjesec, ono što otplaćujete vrlo vjerovatno samo zatezne kamate. Trošak nekakvog prisilne naplate mi procjenjujemo na 12% godišnje, znači taj dug se zapravo nakon nekog vremena udvostručuje. Zašto zatvarati obveze sa novom obvezom? Zbog toga što ta obveza nije nešto što vam utječe na kvalitetu života, nije nešto kao ovrha gdje ste financijski i socijalno isključeni, gdje ne možete ravnopravno konkurirati na financijskom tržištu, gdje ne možete koristiti proizvode i usluge koje su vam potrebni, ne znam, naravno razumno i odgovorno, ne znam, kreditne kartice, otplatu na rate i tako dalje, i to je zapravo ta financijska sloboda koja nakon nekog vremena kad vam se taj čuveni kreditni registar HROK iščisti i kad se pobriše neuredna kreditna povijest u njemu, vam omogućuje zapravo da ste ponovo
i u financijskom i na financijskom tržištu ravnopravan sudionik. Naš model, kao što sam rekao, vama koji se ne bavite sa tim svaki dan izgleda vrlo komplicirano boriti se sa svim tim propisima, dokumentacijom, matematikom, izračunima i tako dalje. Međutim, taj naš model zapravo ima 4 osnovna koraka. Prvi je analiza, da vidimo na temelju vaših redovnih prihoda koliko je neka teoretska kreditna sposobnost za restrukturiranje. Onda gledamo da li su dugovi te visine da ih možemo kroz pregovore sa vjerovnicima ugurati u tu kreditnu sposobnost. U prosjeku kroz te pregovore smanjujemo dug za nekakvih 20%, kod nekoga više, kod nekoga manje, ovisi o tome naravno tko su vjerovnici. Ono što je najvažniji korak u našem modelu je međufinanciranje, što znači da mi sa vlastitim sredstvima podmirujemo sve obveze prema vjerovnicima nakon što smo ispregovarali nagodbe maksimalno povoljne za vas. Znači nagodba koju ispregovaramo, taj diskont je vaš, on nije naš. Naša je naknada koju znate od početka i koja ovisi o 2 elementa, koliko smo međufinancirali i za koju visinu kredita smo posredovali. I nakon toga ide banka opet preko našeg kanala. Kažem, ako pokušavate sami u bilo kojoj od banaka sa kojima mi radimo, nećete uspjeti, jer mi imamo posebne uvjete suradnje i dugogodišnju suradnju sa nekoliko banaka na hrvatskom tržištu. To omogućuje da realizirate kredit. Šta su nekakva najčešća pitanja? Naša financijska analiza je besplatna, znači nemate nikakvu obvezu prema nama u tom prvu. Ono što je važno, nekog ću morati skopčati jer mi je neko priča. Neko priča, evo, mutali smo vas sve. Moram malo ovako nasilno djelovati, žao mi je. Znači, naša financijska analiza je kratka. Moramo postaviti dosta pitanja, znači gdje radite, koliki su vam prihodi, tko je poslodavac, kakav je bonitet poslodavca. Međutim, preporučam zapravo svakome da odradi tu analizu jer ćete znati u čemu je problem. Ako netko nije danas kvalificiran da uđe u proces nama, da odradi restrukturiranje, to ne znači da kroz neko vrijeme neće moći biti kvalificiran. Znači, situacija se može promijeniti u pozitivnom smjeru, znači mogu vam narasti primanja, mogu pasti dugovi, možete promijeniti poslodavca, tako da poslodavac koji je imao nekakav loš bonitet što banke prate, kod novog poslodavca mu se taj bonitet može biti bolji. Može se kod postojećeg poslodavca promijeniti situacija tako da sljedeće godine rezultati budu bolji i da i bonitet posljedično naraste. Možete zaključiti ugovor na neodređeno sa poslodavcima, do sada ste bili zaposleni na određeno vrijeme. Znači, ima puno nekakvih pozitivnih stvari koje se mogu dogoditi, što znači da netko tko jednom nije kvalificiran da uđe u proces, ne znači da kroz neko vrijeme neće situacija popraviti. I vjerovali ili ne, došli smo do kraja. Ovo su naši kontakti, ostavio sam i vaš mobitel da me možete zvati vikendom i poslije radnog vremena. Ovo je naš fiksni broj gdje ne trebate ništa posebno reći, trebate samo nazvati i cure koje se javljaju odmah rade analizu. Ta analiza, kažem, traje
10-15 minuta, moraju vas ispitati nekada, da tako kažem, intimna pitanja, znači gdje živite, s kim živite, kako izgleda vaša obiteljska situacija, ali to je jednostavno nešto što moramo proći da bi što objektivnije sagledali situaciju i da bi što bolje mogli zapravo pripremiti predmet.